Čak i danas, nakon toliko godina, ta večer mi je urezana u pamćenje kao ožiljak koji nikada neće izblijeđeti. Bila je nedjelja, 3. kolovoza 1997. točno 19:30. Zrak na gradskom groblju Svetog Lovre bio je težak i sparan, još uvijek zasićen tugom smučnog sprovoda 17-godišnjeg Rafaela Kovačića. Očaj njegove majke, koja se bacala na lijes, ostavio je iza sebe tjeskobu koja se mogla opipati. Dok sam zaključavala posljednja, teška željezna vrata, tišina mi se činila drugačijom. Nije to bio onaj mir na koji sam navikla u svoje 42 godine službe. Ova je tišina bila gusta, promatračka. Hodajući mračnim stazama prema svlačionici, prošla sam pokraj polja 14. Iznenadna hladnoća prostrujala mi je kralježnicom, a miris svježe, vlažne zemlje postao je nepodnošljivo jak. Ubrzala sam korak. Već unutra, dok sam čistila lopatu, leđima okrenuta vratima, začula sam ga. Jasan, muški, mladenački šapat, tik uz moj potiljak, koji je izgovorio samo moje ime, Antonija. Srce mi je stalo, hladan znoj oblio mi je čelo. Bila sam sama, osobno sam zaključala sva vrata. Taj glas nije smio postojati. Ako vas ova priča zanima, molim vas da se pretplatite, ostavite like i napišete u komentarima iz kojeg grada gledate. Puno mi znači znati da nisam sama s ovim sjećanjima. Prije te večeri, prije Rafaelovog šapata, moj život bio je poput starog, pouzdanog sata. Svaki dan započinjao je u 5 ujutro, uz gutljaj crne kave bez šećera koja bi mi oprala san s očiju. U 6:15, bez iznimke, sjedila bih na svom uobičajenom mjestu u autobusu linije 2, promatrajući kako Slavonski Brod oživljava pod sivim jutarnjim svjetlom. Na groblje Svetog Lovre stizala bih točno u 6:40. Moj posao nije bio samo kopanje. Bio je to ritual, priprema grobova, tiho pomaganje ožalošćenima, održavanje parcela i na kraju dana provjera teških željeznih vrata. 42 godine istih pokreta, istih staza. Ta rutina bila je moj oklop. Nisam bila druželjubiva. Dobro jutro ja gospodinu Valteru, mom šefu, i nije mi naklon obiteljima bili su sav moj društveni život. Bila sam povučena, šutljiva žena od 68 godina, čija je snaga ležala u mišićima naviklim na težak rad i u duši koja je naučila kontrolirati svaku emociju. Slabost si nisam mogla priuštiti. Taj red koji sam nametnula svom životu bio je jedini način da preživim tišinu koja je ostala iza moje obitelji. Postala sam grobarka 1955. Nakon što mi je suprug Stjepan iznenada umro, ostavivši mi posao kao jedino nasljedstvo. No, najveća pukotina u mom oklopu nastala je 20 godina prije te kobne 1997. godine. Moj sin jedinac, Marko, poginuo je u 19. godini. Prometna nesreća, rekli su. Vozač je pobjegao, a slučaj nikada nije riješen. Ta nepravda postala je temelj mog pogleda na svijet. Zbog nje sam svoj posao obavljala s gotovo ceremonijalnom dostojanstvenošću. Vjerovala sam da, ako već živi ne mogu pružiti pravdu, onda barem mrtvi zaslužuju častan i miran ispraćaj. Moja vjera nije bila u crkvi, već u tom svetom pravilu. Jednom pokopani, mrtvi pronalaze svoj mir. Čvrsto sam vjerovala u nepremostivu granicu između našeg i njihovog svijeta. Nisam ni slutila koliko sam bila u krivu. Izvan grobljanskih zidina, moj je život bio još jednostavniji, još tiši. Živjela sam sama u staroj kući u naselju Plavo polje, naslijeđenoj od roditelja, s pukotinama na zidovima koje sam stalno odgađala popraviti. Novca je bilo dovoljno za osnovno, za skromne obroke koje bih pripremala i jela u tišini i za plaćanje računa. Večeri su bile duge i prazne, ispunjene treperavim svjetlom starog televizora i vijestima koje bi me često uspavale na kauču. Groblje mi nije bilo teret. Bilo je to jedino mjesto gdje sam osjećala svrhu. Bila sam čuvarica posljednjeg počivališta. Ta mi je odgovornost davala osjećaj kontrole nad jedinim aspektom života koji sam razumjela – smrću. Vjerovala sam da poznajem sve tajne tog mjesta, svaki zvuk i svaku tišinu. Ta iluzija reda i predvidljivosti, građena desetljećima, bila je ono što će se te noći 3. kolovoza brutalno srušiti. Bio je to početak kraja mog mira. Sljedećeg jutra pokušala sam samu sebe uvjeriti da je šapat bio samo plod umora.
68 godina je puno, a sprovod je bio težak. Možda mi se poigravao. Ušla sam u svlačionicu s namjerom da se držim rutine, da željeznom disciplinom istjeram sjenke iz glave. No, odmah sam osjetila da nešto nije u redu. Moja lopata, ona koju uvijek ostavljam naslonjenu na lijevi zid, tik uz metlu, stajala je usred prostorije. Motika je bila premještena pokraj ormarića. Rukavice, koje uvijek sušim na starom radijatoru, bile su bačene na klupu. Sve je bilo pomaknuto tek za koji centimetar, dovoljno da poremeti red koji sam gradila desetljećima. Prvo sam pomislila na gospodina Valtera, da je možda nešto tražio, ali on nikada nije ulazio bez mene. Stajala sam tamo, osjećajući kako mi se jeza penje uz kralježnicu. Nije bilo tragova provale, ništa nije ukradeno. Bilo je to nešto tiše, osobnije. Kao da je netko htio da znam da je bio tu. Da je promatrao moj sveti, mali prostor. Vratila sam sve na svoje mjesto, ruku blago drhtavih, ali osjećaj da sam promatrana nije me napustio cijeli dan. Dani koji su uslijedili pretvorili su tu tihu nelagodu u pulsirajući strah. U maloj sobi za odmor, koju sam koristila samo za pauzu za ručak, držala sam stari radio na baterije. Rijetko sam ga palila. Tišina mi je bila draži suputnik. No, nekoliko noći nakon incidenta sa latom, dok sam obavljala posljednju provjeru prije zaključavanja, začula sam zvuk. Isprva tih, gotovo neprimjetan. Bio je to šum, statički zvuk s radija. Srce mi je poskočilo. Radio je bio ugašen, sigurna sam u to. Prišla sam mu polako, kao da prilazim divljoj životinji. Gumb za paljenje bio je okrenut na on. Iz šuma se probijala iskrivljena, tužna melodija, odsvirana na klaviru, ali usporena i prekinuta krčanjem. Zvučalo je kao uspavanka s drugog svijeta. Baterije su bile stare. Možda je došlo do nekog kratkog spoja. Ponavljala sam si. No, dok sam pružala ruku da ga ugasim, osjetila sam iznenadnu hladnoću u zraku, a miris vlažne zemlje ispunio je prostoriju. Ugasila sam ga, a tišina koja je nastala bila je teža i glasnija od bilo kakve buke. Te noći sam prvi put izvadila baterije. Znala sam da to nije kvar. Bilo je to nešto drugo. Vrhunac tog prvog tjedna, dokaz koji više nisam mogla ignorirati, dogodio se na glavnoj stazi. Svake večeri, točno u isto vrijeme, dok bih se vraćala iz zadnjeg obilaska, svjetla bi počela treperiti. Ali ne sva. Samo ona jedna žarulja na stupu koji je osvjetljavao križanje, što je vodilo prema polju 14. U početku sam mislila da je slučajnost, loš kontakt. No, događalo se svake noći, bez iznimke. Čim bih zakoračila na taj dio staze, svjetlo bi počelo slabiti, treperiti kao srce u agoniji i na kraju bi se ugasilo, ostavljajući me u potpunom mraku na nekoliko sekundi. Stajala bih ukopana u mjestu, s dahom zarobljenim u plućima, osluškujući tišinu koja je postajala sve gušća. Zatim bi se svjetlo naglo upalilo, oštro i zasljepljujuće. To nije bio kvar. To je bio obrazac, poruka. Svaki put kad bih prošla pokraj grobnog mjesta 338, osjetila bih isti onaj prodorni hladni val. Više nije bilo sumnje. Moja racionalizacija, moj oklop od pragmatizma, pucao je po svim šavovima. Nešto je bilo na tom groblju, nešto vezano za tog dječaka. I iz nekog razloga odabralo je mene. Tada sam shvatila da moj mir više nikada neće biti isti. Tjedan dana nakon onog prvog nemogućeg šapata, moja utvrda discipline počela je pucati po šavovima. Jednog utorka, stigavši u sivilo zore, zatekla sam teška željezna vrata polja, 14 širom otvorena. Srce mi se steglo u grudima. Ta vrata sam osobno zaključala prethodne večeri. Sjećam se onog poznatog, teškog škljocaja zasuna koji je odjeknuo u tišini. Prva misao bili su vandali, neka pijana mladež, ali ništa nije bilo slomljeno, ništa ukradeno. Samo tihi, zlokobni poziv da uđem. Dok sam stajala tamo, ukočena od neodlučnosti, perifernim vidom uhvatila sam pokret. Pokraj grobnog mjesta 338 stajao je mladić. Mršav, u tamnoj odjeći, glave pognute kao da nešto traži na zemlji. Htjela sam viknuti, pitati tko je, ali glas mi je zapeo u grlu, suh i beskoristan. Samo sam trepnula jedan jedini put i on je nestao. Nije pobjegao, nije se sakrio u sjene. Jednostavno ga više nije bilo.
Zrak na tom mjestu postao je hladan, a ja sam ostala sama, s lupanjem srca koje je odzvanjalo u tišini groblja. Tada sam prvi put ozbiljno pomislila da gubim razum. Sljedećeg jutra, nakon noći provedene u budnom osluškivanju zvukova stare kuće, magla se lijepila za tlo poput pokrova. Natjerala sam se da krenem u obilazak. Da se slijepo držim rutine kao da je to jedino uže koje me može spasiti od pada u ludilo. I tada sam ih ugledala. Tragovi svježeg blata, savršeno jasni na vlažnoj kamenoj stazi. Vodili su ravno od podnožja Rafaelovog groba, otisak za otiskom, kao da je netko upravo ustao iz teške slavonske zemlje i krenuo u šetnju. Pratila sam ih korak po korak, osjećajući kako mi se noge pretvaraju u olovo. Svaki otisak bio je dokaz, tihi krik koji više nisam mogla zanemariti ili pripisati umoru. A onda, nasred staze, jednostavno su stali. Nije bilo tragova odlaska, skretanja, ničega. Kao da je osoba koja ih je ostavila isparila u jutarnji zrak. Stajala sam tamo, gledajući u taj prekinuti put, i sjetila se istrage o Markovoj smrti. Sjetila sam se kako su govorili da nema dovoljno tragova, da je slučaj hladan. Ovdje su tragovi bili, ali vodili su u nigdje, u nemoguće. To je bio trenutak kad je strah počeo ustupati mjesto nečemu drugom. Hladnom, teškom osjećaju nepravde. Te noći počeli su snovi. Ili bolje rečeno, sjećanja koja nisu bila moja. Nisam sanjala, bila sam tamo. Stajala sam nasred mračnog poljskog puta, a jedino svjetlo dolazilo je od 2 blještava fara koja su jurila ravno prema meni. Čula sam urlik motora, škripu guma po šljunku i osjetila onaj sirovi, životinjski strah koji paralizira tijelo. Nisam se mogla pomaknuti. Svake noći ista scena, isti osjećaj potpune nemoći. Vidjela bih lice iza vjetrobranskog stakla, izobličeno panikom i bijesom, ali nikad ga se nisam mogla jasno sjetiti kad bih se probudila. Onda bi došao udarac. Oštra prodorna bol u lijevom ramenu i boku, zvuk lomljenja kostiju i metala, a zatim samo tama, duboka i konačna. Budila bih se natopljena znojem, vrišteći u tišini svoje prazne kuće, s bolom u ramenu koji je bio toliko stvaran da bih ga instinktivno masirala. To nije bio moj strah, nije bila moja bol, ali postajala je dijelom mene, kao otrov koji se polako širi venama. Rafaelova smrt više nije bila samo priča, postala je ožiljak na mojoj duši. Nakon 3. takve noći, dok sam se oblačila za posao drhtavim rukama, primijetila sam je u starom napuknutom ogledalu. Velika tamnoljubičasta masnica na mom lijevom ramenu. Točno na mjestu gdje sam u snu osjećala udarac. Nije bilo racionalnog objašnjenja. Nisam pala, nisam se nigdje udarila. Bila je tu, kao pečat, fizički dokaz da se granica između njegovog i mog svijeta nepovratno raspala. Gledala sam u taj komad uništenog tkiva na svom starom tijelu i osjetila kako se sav strah koji me mučio tjednima pretvara u ledeni, tihi bijes. Ovo više nije bila priča o duhovima koji plaše. Ovo je bila priča o ubojstvu. Dječak nije bio izgubljen, bio je ušutkan. Njegov nemir nije bio prijetnja, bio je vapaj za istinom. U tom trenutku nešto se u meni prelomilo. Moja stara krivnja zbog Marka, osjećaj nemoći. Sve se to stopilo u jednu mračnu, tešku odlučnost. Nisam više bila samo grobarka koja se boji sjena. Postala sam svjedok. A on je, iz nekog razloga, odabrao baš mene da ispričam njegovu priču. Više nije bilo povratka. Vođena nekom silom jačom od straha, odlučila sam prestati biti žrtva sjena u vlastitom životu. Masnica na ramenu nije bila iluzija, bila je poziv. Sljedećeg poslijepodneva, umjesto da odem kući, spustila sam se u hladan, vlažan podrum ispod ureda gospodina Valtera, gdje se čuvao arhiv groblja. Zrak je mirisao na vlagu i stari papir. Pod drhtavim svjetlom jedne gole žarulje pronašla sam registar za 1997. godinu. Ruke su mi se tresle dok sam listala stranice, tražeći njegovo ime. Kovačić Rafael, grobno mjesto 338, polje 14. U rubrici Uzrok smrti stajale su samo 2 hladne birokratske riječi, višestruke ozljede. No, ispod toga, sitnim slovima, bio je upisan broj policijskog zapisnika. 4582-97. Taj broj, ta suha kombinacija znamenki, činio se kao jedini ključ u svijetu živih.
Gledala sam u taj papir i osjećala duboki jaz između formalnosti zapisa i nasilne, vrišteće nepravde koju sam osjećala u kostima. Znala sam da je ovo tek početak. Istina se nije skrivala u tim suhim riječima, već u onome što su one prešutjele. S tim brojem u glavi, sljedeći dan sam otišla u gradsku knjižnicu. Zatražila sam stare novine iz kolovoza 1997. i provela sate listajući goleme, požutjele stranice koje su mirisale na prašinu i zaborav. Napokon, na dnu stranice lokalne kronike, pronašla sam ga. Kratak, neugledan članak, jedva 10 redaka. Tragična nesreća na poljskom putu, pisalo je. Spominjalo se tijelo 17-godišnjeg R.K. i bijeg nepoznatog vozača. No, jedna rečenica mi je zaledila krv u žilama. U njoj se navodilo da se nesreća dogodila na prilazu zemljištu u vlasništvu lokalnog poduzetnika, Ivana Borića. Borić. To ime odjeknulo mi je u glavi poput crkvenog zvona. Obitelj Borić. Njihov raskošni, mramorni mauzolej stajao je na polju 2, kao spomenik bogatstvu i moći, dominirajući nad skromnim grobovima običnih ljudi. Odjednom, slika je postala jasnija. S jedne strane skromni grob dječaka na polju 14, a s druge sjajni mauzolej najutjecajnije obitelji u gradu. Ta dva mjesta nisu bila samo prostorno udaljena. Dijelio ih je ponor nepravde. Te noći nisam spavala. Sjedila sam u mraku svoje kuhinje, a dijelovi slagalice su se sami slagali u mojoj glavi s bolnom jasnoćom. Rafael nije bio žrtva nesretnog slučaja. Bio je svjedok. Što je mogao vidjeti te noći na putu koji vodi do posjeda Borićevih? Nešto što nije smio. Nešto što je Ivana Borića mlađeg, sina poznatog po aroganciji i problematičnom ponašanju, natjeralo da ga ušutka zauvijek. Sjetila sam se lica iz svojih snova, onog izobličenog bijesom i panikom iza vjetrobranskog stakla. To je morao biti on. Automobil nije bio oružje nesreće, bio je oružje ubojstva. A njegov otac, Ivan Borić stariji, sa svojim novcem i utjecajem, pobrinuo se da istina nikada ne izađe na vidjelo. Podmitio je koga je trebao, zataškao dokaze i pretvorio ubojstvo u banalnu nesreću. Zidni sat u svlačionici koji se zaustavljao u 23:42, treperenje svjetla, šapat. Sve je to bio Rafaelov očajnički pokušaj da ispriča priču koju nitko nije htio čuti. Njegov nemir nije bio prijetnja, bio je optužba. U tom trenutku, sav strah koji me mučio tjednima ispario je, a na njegovo mjesto došao je hladan, težak bijes. Bio je to isti onaj osjećaj nemoći i bijesa koji me gušio 20 godina, od noći kad sam izgubila Marka. Sada sam shvatila. Rafael me nije odabrao slučajno. Odabrao me jer je moja duša već bila ugođena na tu frekvenciju boli, na tu vrstu nepravde. Osjetio je u meni odjek vlastite tragedije. Više nisam gledala na njega kao na duha koji me progoni, već kao na dječaka, gotovo kao na sina, kojem je uskraćena pravda. Moja dužnost više nije bila samo održavanje grobova. Moja misija postala je čuvanje njegove istine. Taj dječak, pokopan pod lažima, vapio je za glasom, a ja sam, iz nekog razloga koji nikada neću u potpunosti razumjeti, bila jedina koja ga je mogla čuti. Više se nisam bojala mraka na groblju. Bojala sam se tišine živih, koja je dopuštala da se takvi zločini događaju. Te olujne noći, tjednima nakon što je sve počelo, nešto me povuklo iz kreveta. Nije to bio strah, ne više. Bila je to mračna, teška odlučnost, kao da me nevidljiva ruka gura prema vratima. Obukla sam se u tišini, navukla stare gumene čizme i krenula natrag na groblje. Kiša je lijevala kao iz kabla, vjetar je šibao krošnje starih lipa, ali ja nisam osjećala ništa. Hodala sam ravno prema polju 14, prema grobnom mjestu 338, kao da me tamo čeka zakazan sastanak. I bio je. Kad sam stigla, prizor mi je oduzeo dah. Kiša je padala posvuda, nemilosrdno, ali ne i na njegov grob. Oko humka je postojao savršen krug suhe zemlje, krug zlokobne, neprirodne tišine usred oluje. Zrak je postao toliko hladan da mi se dah pretvarao u gustu paru. Stajao je tamo, pokraj svog imena na križu. Nije bio sjena, nije bio priviđenje, bio je stvaran, mršav dječak u mokroj odjeći, s očima koje su nosile svu tugu ovoga svijeta. Gledao me, a ja sam znala da je ovo kraj. Nije progovorio ni riječ.
Nije bilo ni potrebno. Samo je podigao pogled prema meni, a ja sam zatvorila oči. U tom trenutku, tama iza mojih vjeđa eksplodirala je u sjećanje koje nije bilo moje. Vidjela sam sve. Arogantno. Prestrašeno lice Ivana Borića mlađeg za volanom, zaslijepljeno bijesom i panikom. Čula sam urlik motora i osjetila zaglušujući udarac koji mi je potresao svaku kost u tijelu, bol koja me bacila u tamu. A onda, posljednja slika, posljednja misao koju mi je prenio. Nije bila mržnja, bila je to tiha, očajnička molba. Njegova prozirna ruka, ruka dječaka kojem je sve oduzeto, polako se podigla i pokazala u daljinu, prema polju 2, gdje se u tami olujne noći nazirao obris raskošnog mramornog mauzoleja obitelji Borić. Poruka je bila jasna, urezana u moju dušu bez ijedne izgovorene riječi. Istina je ondje. Poveži moje ime s njihovim. Težina njegove boli, njegovog straha i te strašne nepravde sručila se na mene svom snagom. Noge su mi popustile. Srušila sam se na koljena u hladno, mokro blato, slomljena pod teretom koji više nije bio njegov, već moj. Nisam dala otkaz. Gdje bih i otišla? To groblje nije više bilo samo moje radno mjesto. Postalo je moje bdijenje. Svaki dan, dok sam čistila staze i kopala nove grobove, osjećala sam težinu Rafaelove istine na svojim ramenima. Moj stari, jednostavni pogled na smrt, ono uvjerenje da zemlja donosi mir, raspao se u prah. Sada znam da mira nema bez pravde, da tišina groba ne znači nužno i spokoj. Postala sam još tiša, još povučenija u vlastitom svijetu. Nekoliko dana nakon te olujne noći, tresući se od hladnoće koja nije dolazila izvana, napisala sam anonimno pismo. Adresirala sam ga na jednog istraživačkog novinara iz lokalnih novina, jedinog za kojeg sam čula da se usuđuje postavljati teška pitanja. Opisala sam sve svoje vizije, sumnje, poveznicu između dječaka i moćne obitelji Borić. Nikada nisam saznala je li istraga pokrenuta, je li moje pismo išta promijenilo u svijetu živih. Možda i nije, ali ja sam svoju dužnost ispunila. Od tog dana, grobno mjesto 338 postalo je moja osobna briga. Svaki tjedan, bez iznimke, ostavljam jedan bijeli cvijet na hladnom mramoru. To je tihi zavjet, obećanje dječaku da nije zaboravljen. Godine su prošle, a ja sam ostarjela noseći tuđu priču kao vlastiti ožiljak. Bol u lijevom ramenu ponekad se vrati, kao sablasni podsjetnik u hladnim, vlažnim noćima. Više se ne bojim, ali mir nikada nisam pronašla. Ostao je samo ovaj teški, umorni osjećaj odgovornosti koji nosim sa sobom svakog dana. Iako se Rafael više nikada nije pojavio, njegov odjek je ostao utisnut u ritam groblja, kao biljeg koji se ne može izbrisati. Nešto se zauvijek promijenilo. Svake noći, bez iznimke, događa se ista stvar. Točno u 23 sata i 42 minute, žarulja na stupu koji osvjetljava križanje prema polju 14 zatreperi i ugasi se. Tama traje točno 1 minutu, gusta i tiha, obavijajući njegov grob potpunim mrakom. Zatim se svjetlo vrati, oštro i nepokolebljivo, kao da se ništa nije dogodilo. To je njegov sat, njegov podsjetnik da je pravda spora i da istina ponekad čeka u tami. Ako vas je ova ispovijest dirnula i želite čuti još priča koje se ne usuđuju ispričati, molim vas da se pretplatite na kanal,